Ovo je priča o heroini Atalanti, zaštitnici životinskog carstva i onima koji su se zbog predrasuda u svojoj pokvarenosti okrenuli protiv nje. Ovo je priča i o Atalantinoj borbi protiv čudovišnog kalidonskog vetra. Hoće li zvijer poraziti Atalantu? Ili će biti poražena zbog nepravednosti ljudi i bogova? Atalanta. U kraljevstvu Kalidon, mladi princ Meleagar i kraljevi lovci pripremaju se za početak kraljevskog lova. Bila je duga i teška zima. Naši lovci su svaki dan odlazili u lov, ali uvijek su se vraćali praznih ruku. Mi smo ti koji se brinemo za kraljevski stol. Trebali bi biti zahvalni na ostacima snijega. Idemo, Liciuse. Idemo uhvatiti debelog jelena. Ukoliko ne dobijemo hrane uskoro, selo će izgladnjeti. Vi ste najbolji lovci u kraljevstvu. Vi nas možete spasiti. Učinit ću što bude mogao. Idemo, ljudi! Kozmo! Upozoravam vas, prinče. Naši su ljudi vidjeli divlje stvorenje u ovim šumama. Djevojku. Zove se Atalanta. Kažu da je kao dijete ostavljena u šumi. Kako bi dijete moglo preživjeti među ovim divljim životinjama? Priča se da su i odgojili medvjedi. Medvjedi? Što je, Kozmo? Dobar posao, momče. Princu je pomagala boginja lova Artemida. Ona se brinula za sve lovce. Ali princ Meleagar bio joj je posebno drag. Taj mladić je u stanju naći i svladati bilo koju životinju u šumi. Neće dopustiti da njegov narod gladuje. Pokret! Jesi li ti to čuo, Kozmo? Možda mi se ipak samo učinilo. Zašto se boriš sa mnom? Znaš li pričati? Jesi li ti djevojka za koju se priča da su odgojili medvjedi? Govor ne škodi! Slušaj me. Ja ne lovim medvjede iz zabave. Ja se... Hvala. Ne pričaš baš puno, jel da? Ej, vrati se! Nisam tvoj neprijatelj! Nestala je. Kozmo? Sve je u redu. Moramo je naći, Kozmo. Preljepa je. Zar ne misliš da je preljepa, Kozmo, ne? Atalanta je bila duboko dirnuta susretom s princom Meleagrom. I prije je viđala lovce po šumi, ali uvijek se držala podalje od njih. Prelijepa djevojka. Sada, po prvi puta, Atalanta je shvatila da sliči više princu nego medvjedima koji su je odgojili. Zašto je mladić tako zamišljen? Zar mu ne odgovara naše društvo? Vjerojatno ga izjeda nešto. Nema on osobina za buduće kralja. Ne kao ja. A tko kaže da će on biti budući kralj? Zašto se osjećam tako čudno, Kozmo? To nema nikakvog smisla. Ona je tako drugačija. Ne izgleda poput ostalih djevojaka u palači. Odjeća je potrgana i prljava. Kosa joj je neuredna.
Zašto onda osjećam to što osjećam? Očigledno je da si zaljubljen, momče. Afrodita? Ti ne vidiš njezino divljaštvo i prljavštinu. Ti vidiš njezine prave vrijednosti, a čovjek je ima zašto voljeti. Može li biti istina to što govori Božica ljubavi, Kozmo? Da sam zaljubljen u Atalantu? Riječi princa Meleagra probudile su davno zaboravljene uspomene u Atalanti. Uspomene na davno zaboravljeno djetinjstvo. Uspomene na majku s djetetom. Moja prelijepa djevojčica. Prelijepa. Brže, konji, brže! Ovoj bijeli jelen biće prekrasan zimski ogrtač. Mići mi se s puta! Brže, brže! Ha! Koji se to smrtnik usudio upetljati u božanske poslove? Onda Artemide, zar si i ti očarana Atalantom? Ne budi smiješna, Afrodito. Ona je obična prljava divljakuša. Atalanta je puno više od toga, ali ti to ne vidiš zbog svojih predrasuda. Da možeš, vidjela bi da ona ima puno toga vrijednoga. Gluposti. Naučit ću ja to prljavo derište da shvati gdje je njezino mjesto. Idemo, konji moji. Oslobodit ću takav užas da ga ni stotinu Atalanta neće moći uloviti. Spremna je, Artemido. Zvijer tako krvoločna da joj se niti jedan smrtnik ne usuđuje suprotstaviti. Slušat ćeš svaku moju zapovijed. Ako ta Atalanta misli da može loviti kao boginja, onda će loviti zvijer doraslu bogovima. Oh, umrijet će pokušavajući. Zaslijepljena bijesom, nesposobna prihvatiti da je smrtnik jednak njoj, Artemida je poslala čudovišnog kaledonskog vepra da pustoši zemljom. Idemo, strašni prijatelju. Naći ćemo tog lovca Atalantu, gdje god da se skriva. Opustošila pola zemlje, a sada dolazi uništiti nas. To ćemo još vidjeti. Na položaj, ljudi! To nije životinja. To je metalno čudovište poslano od bogova. Ne u zamah, budalo jedna! Smrtni kojeg tražim je divlji. Traži po brdu, šumi. Tamo ćeš je naći! Atalanta je bila zaštitnik svih životinja u šumi i bilo joj je jasno da to nije životinja. Nije smjela dopustiti da to čudovište uništi jedini dom koji je imala. Moramo uloviti to zlo čudovište što nam pustoši kraljevstvo.
Ja sam previše star da bi vas vodio, samo bi vas usporavao. Za vođu lova izabirem... Ovo je naša prilika. Da, ako pokažemo da smo bolji lovci od tog mladića, onda će izabrati mene za kralja. Tebe? Mislim nas, dragi brate, baš kao što smo se dogovorili. Izabirem princa Meleagara, najboljeg od naših lovaca, da vodi lov. Što? Najboljeg lovca? Ali prošli sam tjedan uhvatio planinsku kozu. Ogromno stvorenje, s rogovima. Ne brini se, brate. Zar nisi nikad čuo za izraz nesreća u lovu? Nesreća u lovu? Ko je imao nesreću u lovu? O, misliš... I kogod usmrti tu zvijer, primit će zlata u svojoj težini. Zlato je lijepo, ali kraljevstvo bi bilo još ljepše. Ovo je velika čast, Kozmo, predvoditi lov, ali više od svega drugoga, nadam se da će to čudovište izmamiti divlju djevojku van iz njenog skloništa. Siguran sam da ona neće mirno gledati kako njezina šuma biva uništena. Šuma je bila tiha. Sva stvorenja su pobjegla u skloništa. Atalanta je znala da je čudovište blizu. Tko je ova seljančica koja se usudi slijediti kraljevski lov? Oh! Skloni svoj mač, ujače. To je Atalanta, divlja djevojka. Atalanta, stani! Atalanta, mi te trebamo. Trebamo nju? Sigurno se šališ. Ona poznaje ova brda i doline bolje nego bilo ko od nas. Ta prljava divljakuša. Pogledaj ju samo. Što nas ona može naučiti o lovu ili bilo čemu drugome? Vrati se! Vepar je ušao u rupu. Nema drugog izlaza. Postavimo zamke. Naš dragi princ je pun ideja, zar ne? A, svako bi se toga sjetio. 100 strijela odjedanput. To bi moglo biti jako opasno ako slučajno opali. A, jako opasno. Da. To je sasvim sigurno. Dakle, ti dolaziš. Vepar. To je zamka! Pazite iza vas! Vepar! Ti budalo! Ne znam tko je opasniji, ti ili ta zvijer. Ubili smo ga. Divlja djevojka je još uvijek živa.
Idi van i završi posao, ti idiote, ili ću te istopiti u komadiće. Mislim da bi se trebali vratiti. U pravu je. Ne možemo pobijediti ono što su bogovi stvorili. Moramo biti uporni ili će kraljevstvo biti uništeno. A da, kraljevstvo. Ali ovaj put će Atalanta voditi lov. Ona je najsposobnija za to. Šta? Najsposobnija? Ali ona ne može ni pričati. Ona pravi zvukove, ko medvjedje. Ali ona i misli kao oni. A to će nam spasiti živote. Dobro, ali kad nađemo zvijer, kako ćemo je uništiti? Imam plan. Idemo! Imam i ja plan, ali na mom zidu će biti više od jednog trofeja. Čini mi se, Artemido, da si započela nešto što ne možeš dovršiti. Tvoj cijenjeni lovac Smeleagar mogao bi platiti cijenu toga. Vepar je pod mojom kontrolom. Možda, ali vatra osvete ima svoj naum. Onda, dragi prinče, kakav je točno taj tvoj plan? Primijetio sam nešto. Kad zvijer podiže svoje tijelo, postoji otvor na oklopu kod njenog srca. Ako ima srce... Njeno srce je napravljeno od metalnih kovina kotača, koji pokreću njezino tijelo. Napravio sam strijelu od čvrstog čelika. Ako sam u pravu, ta strijela će uništiti pogon koji pokreće vepra. Kakva izvrsna ideja! Naravno, moraš biti blizu vepra da bi uspio to naciljati. Jako blizu. Ali ako promašiš... Znam. Moja čelična strijela. O Bogu, čini se da sam princu dao jednu od mojih drvenih strijela umjesto njegove čelične. Kakva tragedija. Artemido, nadam se da si sretna. Tvoj najbolji lovac leži umirući, a ti zaštitnica svih lovaca, kriva si za to. Nisam to željela. Sad će kruna pripasti njegovim pokvarenim ujacima. Dvojici ljudi čije su predrasude veće nego tvoje. Trebala si vidjeti Atalantine prave vrijednosti kao lovca dok si imala priliku. U pravu si. Moram to ispraviti i kazniti izdajnike. Atalanto! Sigurno sam zaspao. Sanjao sam da smo ubili kaledonskog vepra. Učinila si ispravnu stvar, Artemido. Ne pomažem ti oko te ljubavi. Lovci se ne bi trebali zaljubljivati. To ih slabi. To je zbog toga što ti nikad ne bi shvatila moć ljubavi. Atalanta je ponosna i udat će se samo za čovjeka koji ju pobjedi u utrci. On ju nikada neće pobjediti. Ona trči brže od jelena. Kao što sam rekla, ne poznaješ snagu ljubavi. Prekrasno. Zlatne jabuke su dar za nas. Od Afrodite, božice ljubavi. Ljubav. Da. Ljubavi.
ljubavi. Samo sa srcem dobro vidi. Očima je bitno nevidljivo. Princ Meleagar je to znao i pronašao veliku sreću sa talentom. Glasovi: Zrinka Antičević, Dušan Bučan, Matija Prskalo, Petar Leventić, Janko Rakoš i Sven Šestak. Snimatelj: Marko Čirić. Tonska obrada: Robert Pavelić. Režija: Marina Tetarić-Prusec. Studio: Anim Sinkro, Zagreb 2004.